izdvojit ću da se iz Fonda solidarnosti Europske unije obnovilo 156 škola i vrtića, 26 fakulteta, 18 bolnica, 56 drugih zdravstvenih ustanova, preko 250 zgrada kulture i kulturne baštine, 600 km prometnica, 77 mostova, 6 km tramvajskih pruga, 28 km nasipa i obala utvrda, 100 km mreže vodoopskrbe i odvodnje, 217 klizišta, 108 urušenih zgrada. Dakle, cjelina obnove sa ovih 1,3 milijuna eura, odnosno 1,4 milijuna nešto koji su utrošeni, je izrazito velika i dinamična. Mi ćemo napraviti jednu prezentaciju trošenja sredstava iz Fonda solidarnosti u četvrtak na sjednici Vlade. Također ćemo napraviti jedan dokument Vlade Republike Hrvatske o naučenim lekcijama kojeg ćemo uputiti Europskoj komisiji, prije svega i drugim institucijama, sa sugestijama kako da se poboljša zakonski okvir za korištenje sredstava iz Fonda solidarnosti Europske unije, da to postoji uredba koja to regulira, na način kada je riječ o elementarnim nepogodama poput ove koje smo mi doživjeli, a to je potres u glavnom gradu, u velikim urbanim sredinama, kako bi trošenje sredstava iz Fonda solidarnosti imalo svoj smisao i svrhu. Naime, u redovitom načinu korištenja sredstava glavna misao je pomoći državi gdje se nesreća dogodila da se objekti dovedu u prijašnje stanje. Iz toga smo se odlučili na konstrukcijsku obnovu, čime smo ojačali protupotresnu zaštitu zgrada u kojoj su uložena ovako ogromna financijska sredstva. Dakle, 1,3 milijuna eura, to je sporadnih sredstava jako puno, dakle, to je moja prva poruka. Kako sugerirati na evropskoj razini da se ovako velika sredstva koriste na svrhovit način kad je riječ o štetama koje nastaju u urbanim sredinama. Drugo je da smo uz izborenih 1,3 milijuna eura za Fond solidarnosti dogovorili da ćemo iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti još alocirati 1,2 milijuna eura za obnovu od potresa u Zagrebu i na Banovini i na taj način ukupno iz europskih sredstava izdvojiti 2,2 milijuna eura za obnovu potresa. Nama će praktički ostati otprilike još 1 milijarda eura koju ćemo financirati iz državnog proračuna i drugih izvora kako bismo u potpunosti sljedećih otprilike 3 godine dovršili obnovu javne infrastrukture. Dakle, otprilike 3 godine 1,3 milijarda Fond solidarnosti, 1,2 milijarda Nacionalni fond program oporavka i otpornosti, još 1 milijarda eura iz državnog proračuna. Da pokažemo visoki stupanj privrženosti dinamici, brzoj dinamici obnove, podsjećam da je Vlada u limitima proračuna za iduću godinu, ono su bili usvojeni petak, predvidjela u različitim resorima skoro 750 milijuna eura za obnovu potresa. Dakle, tu se vidi jasno uvezanje dinamike i politička volja da se to dovrši. Želim ovom prigodom zahvaliti svima koji su i na razini vlade, ministarstava, pojedinih korisnika, dakle od fakulteta, od bolnica, škola, grada Zagreba, Zagrebačke županije, Sisačko-moslavačke županije, Krapinsko-zagorske županije i drugih županija, različitih vanproračunskih korisnika, hrvatskih cesta, hrvatskih voda i drugih, pridonijeli da se ova sredstva maksimalno iskoriste. To je naš veliki uspjeh i mislim da je važno da ga na ovaj način i adekvatno valoriziramo.